Bog svima! Došli smo u studio korektivne estetike Zdravi i Vitki u Puli sa našom modnom dizajnericom Anjom Moreti. Razlog našeg današnjeg dolaska ovdje je zato što smo odlučili napraviti kisik za lice. Zašto? Zato što mjeseci koje slijede biti će vrlo stresni za nju i za njeno lice, pa ćemo ga osvježiti što je bolje moguće. A zašto će biti stresno, reći će nam ona sama. Otkriću vam samo sprema spektakularnu modnu kolekciju Proljeće ljeto 2014. Sanja Bog, opet se susrećemo. Ja uživam u ovim tretmanima i uvijek ih preporučujem od srca svima. Zato smo doveli Anju. Recite mi koliko će to biti dobrobit za njeno lice s obzirom na ovo stresno razdoblje koje joj predstoji. Mislim da će Anja vidjeti veliku razliku jer će lice djelovati jako osvježeno. A inače kisik je upravo za te situacije najpogodniji jer podmladi stanicu, da jednu svježinu i mekoću lica. A dok recimo stres, znate i sami šta će napraviti našoj koži. Jer koža je takav organ koji sve promjene na tijelu primijeti, pa tako sigurno i stres utječe na nju, kao i način prehrane, života i način života općenito, da ne duljim. Hvala sam. Molim. Nakon što smo našu modnu dizajnericu Anju Moreti odveli na kisik za lice u Zdravi i Vitki, doveli smo je na šminkanje u Art & Co u Puli, u centru grada, gdje će nam naša šminkerica Nikol pokazati kako se prebacuje šminka iz dnevne u večernju varijantu, tako da uvijek izgledate svježe i dobro. Nikol Bog, sviđa mi se jako ovaj tvoj prostor, Art & Co, jel tako? Tako je, dobrodošli i potrudili smo se stvarno za ovaj prostor. Reci mi ti ono kako kažu, reci nešto o sebi. Znam da si završila jako puno škola, Anja me sve verifirala. Pa da li možeš šta si to točno završila? Pa završila sam u Beogradu jednu školu kod poznatog njihovog šminkera. Koji se zove? Dušan Lazić. Sad kad ovo čuje, bit će baš sretan. Onako baš ponosan. Ti i Anja surađujete jako puno godina i ti si uvijek tu za nju kad su njene revije u pitanju, tako? Naravno, prvog dana. Svuda me vodi i brine za mene. Daj mi reci što su novi trendovi sada. Pa sada se u stvari sve nosi. Znači, to je bitno, došle su te godine, valjda sve se nosi. Kao i kod garderobe, tako i kod šminke. Sad kako ko više voli. Ali obično je sve onako nešto nud. Sve kolekcije tih poznatih šminkara, sve dolazi što prirodnije. Znači, da što manje šminke, a samo da se naglase neki dijelovi lica, kao što su na primjer oči, ali puderi i te varijante što slabije. Što ćemo mi danas, Anji, napraviti? Znači, cilj naš je bio dnevno večernja šminka. Znači, da jedna gospođa koja ujutro krene na posao može odmah otići vani. Da, ujutro obično gospođe nemaju vremena. Da. Tako da je najvažnije da nanesu puder. To je prvo što je bitno ujutro. Znači, odgovarajući puder koji nije prejak, koji će imati lagani osjećaj na koži. I samo da nanesu rumenilo i malo sjenila i maskaru i to poslije lako samo prebaciti u večernju šminku, a to ćemo mi pokazati kako. Prebacujemo se u večernju varijantu, pa reci nam što to treba dodati da bi prešli iz dnevne šminke u večernju. Nikad nemojte dodavati puder, to je prvo pravilo. Ako ste već stavili ujutro, nemojte u večernjim satima ga dodavati ili ga skinite pa stavite ponovo, ali nikako ne dodavati. I pređite odmah na rumenilo, uvijek za na večer dodajte više rumenila, jer se sve manje vidi kad je u mraku, ali dodajte više rumenila. I oči umjesto, na primjer, dnevne smeđe olovke, stavite crnu, da bi malo više naglasili oko. Izbjegavajte stavljati crnu unutra, jer ona obično smanji oko to, nek vam radi neko profesionalnije, ali nemojte samo stavljati unutra. Rađe stavite na gornji kapak crnu, malo izdužite prema obrvi, da bi to izgledalo mačkastije, što bi se reklo. Uh-huh. I stavite neki ruž, na primjer sad je naranđasto, onako baš in. Stavite neki naranđasti ruž na usta, malo neće biti svakidašnje, ali će biti baš lijepo. I spremni ste. Znači, tri stvari, rumenilo, olovka i ruž. I ruž. Hvala, i to je sad, hvala vama. Evo
evo, draga Anja, napokon da i tebe čujemo. Jesi li uživala u današnjem danu? Jesam, stvarno bilo mi je predivno, lijepo sam se opustila, našminkala me Nikol, super. Ali kisik za lice je bio isto tako otkriće tebi? Odlično, znači toliko svježi lice da je lice ko da je laganije nakon toga, tako da mislim da ću si priuštiti prije revije definitivno. Ok, kad smo već kod revije, reci mi nešto o tvojim budućim planovima. Najavili smo reviju, novu kolekcija proljeće ljeto, velika modna revija, krajem 3. mjeseca. Tako. Ajde sad ti nastavi. Znači, prvo kreće snimanje nove kolekcije, proljeće ljeto 2014. Kroz 1-2-3 tjedna ćemo snimiti tu kolekciju. I planiram, znači, krajem 3. mjeseca napraviti jednu veliku modnu reviju tu u Puli, znači da sve moje Puljane i strane, da to bude nešto, recimo, na jednom nivou što još nisu vidjeli. Da, čula sam da će biti jedan popularni voditelj, da li ćemo dobiti njegovo ime ekskluzivno? Pa nećete još dobiti, ali bit će jedan popularan voditelj. Bit će, znači, program, znači što se tiče manekenka, bit će neki, recimo, plesno-glazbeni program. Također će se prodavati majice, znači bit će, recimo, neke fashion majice na koje će se aplicirati fotografije sa ovom modnom editorialom što ću sad snimiti, tako da ćemo imati lijepe ljetne majice. Ali to zapravo, to ima svoju društvenu odgovornost, naime te majice prihod tako ide je za jednu pulsku školu, za jednu pulsku srednju školu, tako gdje je, će se je novac dati za fond za njihovu biblioteku. Tako je, tako je, da. Dobro, nalazimo se Old Friends klubu, ova daska mi je ovaj super, baso, pogledaj gore, tsunami znak, bit će tu i tsunami haljenica, tako? Tako, znači sad su to malo pripremi nove tsunami haljenice. Mogu reći samo da su doista predivnih ilustracija, znači nešto novo, nešto unikatno što spremamo sa našim dizajnerima. Biće dosta ženskih sakoa i odijela sa kratnim tlačicama, onako neki novi modeli, neke nove kombinacije boja, tako da evo, recimo kroz mjesec dana da ćemo imati istekli kolekciju i tsunami kolekciju. Odlično, suradnici su stari, Domino cipele, ne znam da li tako možete je vidjeti, imamo ih i mi danas. Imamo Domino cipele, Nikol će raditi šminku, bit će tu i nekoliko pulskih frizera koji će s tobom surađivati, bit će mladi cure, bit će spektakularan prostor, pa tako da i o tome ćemo još govoriti. Ja to sad srdačno najavljujem. Anja, sad smo te riješili stresa u radne pripreme. Tako je, puno sreće i vidimo se nekom drugom prilikom.